Dobar dan, dobrodošli, nadam se da se čujemo. Znači, dobrodošli na današnji webinar. Tema webinara je software ProModel AutoCAD, te ćemo u današnjem webinaru napraviti kratak uvod u sam software te objasniti kako pomaže u simuliranju tokova proizvodnje. Moje ime je Ilija Zeba, te sam tehnički specijalist u poduzeću Komunitar Adecus. Znači, ovaj webinar se snima i snimka će biti dostupna na našem YouTube kanalu te web stranici tokom današnjeg dana. Ukoliko imate pitanja, slobodno ih postavite unutar chata, te ću na kraju webinara u Q&A dijelu odgovoriti na njih. Te ukoliko ste htjeli postaviti neko pitanje, a zaboravili ste, slobodno nas kontaktirajte mailom na info@c-a-d.hr ili upitnikom na našoj web stranici. Neke teme koje ćemo proći kroz današnji webinar, znači su, prvo ću predstaviti naše poduzeće, napravit ću kratak uvod o simuliranju proizvodnje, zatim ću predstaviti sam software te objasniti kako radi, te ćemo na kraju navesti par primjera, te na kraju ćemo držati Q&A dio. O našem poduzeću, znači Komunitar Adecus, već 15 godina se bavimo zastupstvom Autodeska. Autodesk, znači najveći svjetski proizvođač softvera za, ajmo reći, tehničko projektiranje, što u strojarstvu, što u građevini. Uz to što smo Gold partner, odnosno solution provider, odjednom smo i autorizirani trening centar, što potvrđuje kvalitetu naših edukacija, te također sad iz edukacije dobijete i službeni certifikat od Autodeska koji je međunarodno priznat. Također zastupamo Microsoft sa njihovim 365 business paketima, Adobe, Woodwork for Inventor, koji je dodatak za projektiranje namještaja, te još razne softvere za vizualizaciju. Uglavnom sve ono što možete naći u nekakvoj projektantnoj firmi. Sve to možete naći na našoj web stranici c-a-d.hr. Kroz neke brojeve, znači imamo sveukupno 9 zastupstva, te nam broj klijenata kontinuirano raste kroz godine, te se ovi brojevi na slajdu tiču, znači samo Autodesk dijela poslovanja. Možemo krenuti sa predstavljanjem softvera. Znači prvo ćemo proći kroz simuliranje proizvodnje, ukratko objasniti što je i kako je. Znači možemo definirati simuliranje proizvodnje, znači ono omogućava zapravo tvrtkama da modeliraju, analiziraju i testiraju različite proizvode, odnosno proizvodne scenarije pre nego što se implementiraju u stvarnom svijetu. Dok optimiziranje proizvodnje, znači ono se fokusira na poboljšanje učinkovitosti, smanjenje troškova i povećanje produktivnosti. Zašto su potrebne simulacije i simulacijski programi? Te koji su problemi u industriji? Znači, prvi problem zapravo problem učinkovitosti proizvodnje, znači tvrtke se suočavaju sa potrebom za stalnim poboljšanjem učinkovitosti kako bi ostale konkurentne. Zatim imamo problem troškova proizvodnje, znači smanjenje troškova proizvodnje ključno je za povećanje profitabilnosti firme. Zatim postoje problemi promjenjivih tržišnih uvjeta, znači potrebna je fleksibilnost u prilagođavanju proizvodnih linija na promjene u stalnoj potražnji. Zatim imamo problem integracija tehnologije, znači potrebna je stalna integracija novih tehnologija u proizvodne procese, da bi se na kraju zapravo održala visoka kvaliteta proizvoda uz naravno smanjenje troškova. Također imamo financijski aspekt gdje simulacijski alati poput ProModela puno pomažu, znači imamo povrat na investiciju gdje zapravo unatoč visokim početnim troškovima simulacijski softver može donijeti značajan povrat na investiciju kroz smanjenje otpada,
poboljšanje učinkovitosti i bolje korištenje resursa. Zatim imamo, znači, simulacije također smanjuju troškove inventara, znači optimizacija proizvodnje smanjuje potrebe za velikim zalihama, što znači smanjuje skladišne troškove. Također smanjuje se zastoj, znači pomoću simulacija se identificiraju i eliminiraju uska grla, što dovodi do smanjenja zapravo zastoja i povećanja produktivnosti, što ima izravan utjecaj na profitabilnost. Te na kraju zapravo dolazi do povećanja proizvodnog kapaciteta. Znači, efikasnija proizvodnja omogućava povećanje proizvodnog kapaciteta bez dodatnih velikih investicija u opremu. Možemo dalje. Znači, sad ću predstaviti ukratko i zapravo i naširoko ProModel AutoCAD. Znači, ProModel AutoCAD je simulacijski alat iz firme Big Bear AI. Oni se bave raznim simulacijama, te imaju dva alata za simuliranje toka proizvodnje. Prvi je proces simulator, znači on se obično koristi za simulaciju dinamičkog protoka procesa i vrijednosti, te on potpunosti integriran u Microsoft Visio, te je zapravo samo temeljen na 2D prikazu, te je vrlo sličnih mogućnosti kao ProModel AutoCAD. Dok se ProModel AutoCAD, znači on se koristi za simulaciju protoka materijala izravno, ajmo reći, unutar tvorničkog rasporeda. ProModel AutoCAD je znači potpuno integriran u Autodesk AutoCAD, including znači specialized toolsets. Znači morate imati AutoCAD Architecture ili AutoCAD Manufacturing da bi mogli pokrenuti sam ProModel AutoCAD. Znači, sa AutoCAD Lightom nije moguće pokrenuti sam ProModel AutoCAD. Također, da napomenem još, za još veću produktivnost i točnost koristi se Factory Design Utilities, odnosno FDU, koji je uključen u Autodesk Product Design and Manufacturing kolekciju, te sam FDU uključuje, znači, proširevu biblioteku s više od 2000 standardnih objekata kako bi se ubrzalo stvaranje izgleda i simulirali procesi. Znači, kad se koristi sa Autodesk Inventorom, FD, znači Factory Design Utilities, omogućuje automatsko stvaranje 3D prikaza izgleda kao i 3D animacije simuliranih operacija. Također da još napomenem, znači postoje prijelazi između proces simulatora i ProModel AutoCAD-a, znači moguće je započeti posao u proces simulatoru te ga na kraju završiti u ProModel AutoCAD-u. Po čemu se razlikuje, znači, ProModel AutoCAD od ostalih alata na tržištu? Znači, svi ti alati omogućuju, znači, simulacije bez rizika i analize procesa, a razlika je u tome zapravo što ProModel AutoCAD je potpuno integriran u AutoCAD. To je novo. Dalje imamo faze planiranja, znači na slici su prikazane standardne faze planiranja, te vidimo gdje se zapravo simulacija procesa događa. Znači, simulacija procesa događa se u ranim fazama procesa stvaranja samog, znači, tvorničkog rasporeda, te kad je u pitanju odabir najboljeg koncepta i ispravno dimenzioniranje sustava. Simulacija se treba koristiti zapravo prije detaljnog planiranja, te može biti vrlo skupo donesti, znači, pogrešne konstrukcijske odluke i odluke o dimenzioniranju u kasnoj fazi projekta. Znači, u standardni tijek rada se dodaje nova faza, modeliranje procesa, te ProModel AutoCAD pruža mogućnost pretvaranja vaše tvorničke dokumentacije o CAD nacrtu u moćan alat za simulaciju. Kao što vidite na slici, prve dvije faze su međusobno interaktivne, to znači da se rezultati modeliranja procesa vraćaju u izgled planiranja
i iz novog izgleda planiranja započinjete novo modeliranje procesa analize. Time se sprječavaju pogreške planiranju sa intenzivnim troškovima i smanjuju se zapravo troškovi proizvodnje. Znači, što zapravo radi ProModel AutoCAD? On pomaže zapravo u predviđanju procesa. Znači, on pomaže u analizi dinamičkog ponašanja sustava tokom vremena. Znači, pomaže u međuovisnosti složenih, međusobno povezanih sustava i načina njihove interakcije. Zatim također razmatra varijabilnost. To znači da svojstva elemenata vaših sustava ne stoje, već su opisana slučajnim distribucijama brojeva poput dostupnosti, vremena obrade i veličine narudžbi. Također postoje interakcije, to znači da, na primjer, ne morate čekati materijale ili radnike, oni nisu odmah dostupni. Zatim, moraju se poštivati poslovna pravila, znači, na primjer, linija se mora prvo isprazniti prije dolaska nove narudžbe. ProModel također omogućuje eksperimentiranje bez rizika s digitalnim blizancem. Što to znači? Znači, može identificirati uska grla, te također suprotno oversizing. Također dimenzionira sustave, resurse i međuspremnike itd. Te na kraju pomaže u maksimiziranju produktivnosti te minimiziranju vremena ciklusa i work in procesa, odnosno VIP-a. Koja je metodologija rada u ProModel AutoCAD-u? Znači, ProModel pomaže pri vizualiziranju procesa, bilo da se radi o novim razvojima ili postojećim procesima. Znači, tu se već mogu identificirati prvi problemi. Sljedeći korak je analiza rezultata. Znači, u Output Vieweru, jednog od dijela, znači ProModel AutoCAD-a, znači tamo se analiziraju ključne brojke i KPI-evi. Također, Output Viewer može prikazati rezultate u tabličnom, znači grafičkom prikazu, te kako vi želite prema vašim potrebama. Posljednji korak je optimizacija usporedbom scenarija. Znači, različito se simuliraju parametrizirani modeli i uspoređuju se rezultati. Znači, oni se lako mogu stvoriti pomoću scenariju menadžera, gdje se uobičajene promjene događaju. Znači, broj resursa, na primjer, jedan radnik je zauzet, može li drugi radnik pomoći? Ili promjene performanse sustava kao vrijeme procesa, može li brži proces povećati izlaz? Znači, to vam omogućuje da pronađete optimalan proces za usporedbu. Procedura rada, znači koja je ukratko procedura rada u ProModel AutoCAD-u? Prvo je, znači, izrada zapravo tvorničkog rasporeda ili tlocrta vaše proizvodnje. Zatim dodajemo tok materijala te radimo simulaciju. Treća točka je zapravo, znači, analiza rezultata te usporedba različitih scenarija. Četvrta točka, naravno, znači preinake u sustavu kako bi se poboljšala proizvodnja. Te peta točka je na kraju, znači, 3D simulacija toka proizvodnje. Naravno, možete odmah ići izravno iz točke 2 u točku 5 i odmah pogledati animaciju. Možemo sad navesti par primjera. Prvo ću vam prikazati kako izgleda korisničko sučelje. Znači, na slici vidite korisničko sučelje zapravo AutoCAD arhitektura. Znači, kao što sam napomenuo već na početku, ProModel je potpuno integriran u AutoCAD arhitektur. Vidite na vrhu karticu ProModel AutoCAD. Ispod nje se nalazi panel izbornik gdje možete dodavati, ne znam, nove procese, nove flowove, simulirati proces, pogledati rezultate, simulirati. Na lijevoj strani vidimo, znači, asset browser koji je zapravo dio factory design utilitiesa, kao što sam napomenuo na početku. I u njemu se nalaze već razni postojeći standardni objekti.
te na desnoj strani vidite Simulation browser koji ima 6 kartica koje su zapravo najvažniji dio ProModel AutoCAD-a koje ću sada objasniti. Znači prva kartica Locations ili ti lokacije, znači one omogućuju dodavanje, brisanje i promjenu rasporeda lokacija unutar modela. A lokacije su zapravo mjesta u vašem modelu gdje se odvijaju aktivnosti. Znači, primjer to mogu biti strojevi gdje se proizvodi proizvod ili polica gdje se skladišti inventar. Zatim imamo drugu karticu Conveyors, odnosno pokretne trake. Znači, one omogućuju samo dodavanje, brisanje i izmjenu promjena redoslijeda pokretnih traka u vašem modelu. Znači, one, kao što znate, predstavljaju lokacije koje premještaju predmete s jednog mjesta u vašem modelu na drugo mjesto. Zatim imamo karticu Entities, znači kartica entiteti. Ona omogućuje dodavanje, brisanje, promjenu redoslijeda entiteta modela. Znači, entiteti su ProModel ključni elementi koji pokreću gotovo sve događaje koji se dogode. Znači, entiteti mogu biti dijelovi ili sirovine koji se koriste za stvaranje proizvoda, narudžbe ili druge vrste papirologije koje prolaze kroz sustav, naravno. Četvrta kartica je tu, kao što vidite, flows, odnosno tokovi. Znači, ona omogućuje davanje, brisanje i promjenu redoslijeda tokova modela. Znači, tokovi definiraju kako se entiteti kreću kroz model. Znači, tokovi su odgovorni za određivanje kamo entiteti idu u modelu, kako tamo stižu i što im se događa na svakoj lokaciji. Znači, svi entiteti u modelu mogu slijediti isti tok ili svaki entitet može imati svoj vlastiti tok. Peta kartica su, ispričavam se, resources, odnosno resursi. Znači, ona omogućuje dodavanje, brisanje i promjenu redoslijeda resursa, a resursi su u ProModel AutoCAD-u znači ljudi, strojevi ili alati potrebni za dovršavanje zadataka unutar simulacije. Znači, općenito, znači, resursi nameću neka ograničenja vašem modelu, budući da znači, entiteti moraju dijeliti ograničene resurse kako bi bili obrađeni kroz sustav. I na kraju imamo karticu Path Networks, odnosno mrežni putevi. Znači, ona omogućuje znači, da dodavate, brišete ili mijenjate raspored redoslijeda Path Networka, odnosno mrežnih puteva. Znači, mrežni putevi omogućuju resursima da se kreću između lokacija. Kad je resurs dodijeljen na mrežnom putu, resurs znači slijedi mrežni put dok se kreće kroz sustav. Primjer mrežnog puta su međusobno povezani hodnici u poslovnoj zgradi, ceste ili staze po kojima se kreću vozila ili prolazi između polica u skladištu. Eto, bilo to za ovaj slajd. Dalje imamo screenshot zapravo simulacije. Znači, na vrhu vidite također panel izbornik gdje možete znači, stopirati, pauzirati i ubrzati procese. Zatim imate, ispod njega se nalazi slider koji također ubrzavate ili usporavate samu simulaciju, te desno od njega se nalazi brojač vremena koji govori koliko vremena je proteklo. Dalje imamo, znači, na ovoj slici prikazan output viewer, znači, na koji izbacuje razne grafove, poput izlaznih proizvoda, vrijeme čekanja radnika, strojeva, te iskoristivost njihova. Znači, izlazni preglednik, odnosno output viewer, pruža sve željene prikaze procesa nakon završetka simulacije. Također moguće je raditi izvješća koji se mogu pojedinačno dizajnirati i pohraniti kao predlošci. Sad ću vam prikazati demo simulaciju, odnosno video prikaz samog cijelog procesa kako se stvara simulacija. Evo, može.
Znači prvo se u ovom primjeru prvo dodaje postojeći 2D prikaz, odnosno 3D koji se pretvara u 2D. To ću malo premotati samo dok se ubaci. Znači ubacuje se postojeća tvornica i odabere se dio u kojem će biti proizvodnja. Evo, možemo. Znači prvo se dodaju standardni objekti kao što sam već i rekao iz asset browsera. Znači da bi to imali morate imati factory design utilities. Također možete napraviti vi svoje objekte ili ih učitati sa drugih izvora. Dobro, pričekat ćemo da se dodaju svi objekti. Također, kao što vidite, u objektima se nalaze i radnici. Zato možemo krenuti sa pravim dijelom simulacije. Znači, otvara se simulation browser i krene se sa dodjeljivanjem vrijednosti. Znači, prvo se dodjeljuju lokacije. Znači, mogu se odabrati pojedinačno ili skupno. Znači, lokacije su strojevi, ručne radne stanice, kutije, police i tako dalje. Zatim se dodaju pokretne trake, dodaje im se naziv, odnosno označuju se pokretne trake. Mora se također označiti početak pokretne trake i kraj. Zatim se dodaju entiteti. Znači, krajnji entitet je objekt, radni komad, komponenta, sklop koji je proizveden zapravo u tom procesu u simulaciji. Ako se na kraju proizvede ili obradi i sastavi nekoliko komponenti, mora se kreirati odgovarajući broj krajnjih entiteta, a svaki može biti označen različitim simbolom poput kruga ili kocke različite boje. Zatim dodajemo tokove. Znači oni, kao što sam već napomenuo, definiraju put krajnjih entiteta kroz lokacije i transportne linije. Znači od jedne lokacije do druge te označujete zapravo sami tok kroz koji će proći ovaj entitet. Zatim imamo karticu kao resursi, znači to su radnici, viličari, roboti ili automatizirana vođena vozila. Te posljednja kartica mrežni putevi. Znači tu se definiraju stvarne rute radnika ili automatiziranih voženih vozila. Na čvoru, na primjer, ispred stroja definirano je sučelje, to jest radnik mora ovdje odraditi svoj posao, obraditi sirovinu, ili vilica mora pohraniti paletu na čvoru po pravilu. To je to, znači kad je gotov model, može se krenuti sa simulacijom. Znači tu imamo simulaciju. Evo, gotova simulacija sa svim putevima, tokovima i tako dalje.
Na kraju simulacije se otvara output, znači output viewer, izgledni preglednik koji pruža znači sve željene prikaze procesa nakon završetka simulacije, prekomjerno vrijeme mirovanja strojeva i preopterećenje radnika. Također moguće se i procjene potrošnje energije. Te u posljednjem koraku možemo imati 3D, možemo prikazati 3D animaciju putem Autodesk Inventora, gdje se možda malo jasnije vidi sam proces. Dobro, možemo dalje. Trenutak samo. Znači, možemo krenuti. Znači, ovo ista simulacija, ispričavam se. Sad dalje imamo scenario menadžer, također demo prikaz kako radi. Znači, pomoću scenarija možemo lako ispitati utjecaj promjena, znači možemo potvrditi utjecaj promjena na model bez samog rizika. U ovom primjeru znači imamo baseline scenarij, zatim prvi scenarij u kojem je ubrzan radni stroj, drugi scenarij u kojem je dodan još jedan radnik, te treći scenarij u kojem je ubrzan radni stroj te dodan još jedan radnik. Također nije potrebno simulirati, mogu se odmah vidjeti sami rezultati. Evo, kao što vidite, možete lijevo tu označavati što želite vidjeti. Također, znači, vidimo da ubrzavanje rada stroja poboljšava protok materijala, odnosno izlaznost, te na kraju vidimo zapravo da dodavanje dodatnog radnika daje najbolje rezultate. Povećava se protok sa 363 na 479. A vidimo također da dodavanjem dodatnog radnika i ubrzanje rada stroja to daje dodatnu vrijednost. Možemo dalje. Koja su kritična pitanja koja treba zapravo odgovoriti? Prvo pitanje je hoće li znači, sve to stati u radni prostor. Tu nam pomaže zapravo znači, Factory Design Utilities, znači, koji se koristi za provjeru uklapaju li se strojevi i oprema fizički u prostoriju ili tvorničku kalu. Znači, to pomaže da se izbjegnu pogreške u planiranju, te smanjuje troškove instalacija i rizik. A na pitanja hoće li simulacija raditi i što je povrat na investiciju, tu nastupa zapravo ProModel AutoCAD. Znači on omogućuje planerima da u potpunosti razumiju procese i utvrde jesu li isplativi. Znači to se odnosi na nove proizvode, poboljšanje procesa ili automatizacija procesa. Znači to vam sve omogućuje da utvrdite da li su proizvodne potrebe zadovoljene, bilo smanjenje troškova proizvodnje ili omogućavanje veće fleksibilnosti proizvodnje. Znači kombinacijom ovih skupova alata omogućuje se da se izradi digitalni dizajnac objekata koji se mogu uvijek iznova koristiti znači, za testiranje ideja prije nego što se posveti bilo kakav kapital. Znači kombinacija rješenja Autodeska i ProModela ne samo da smanjuje zapravo troškovi i rizike instaliranja novog procesa, već i operativne rizike proizvodnje proizvoda tijekom njegovog životnog ciklusa. Tu imamo još jedan primjer linije motora kroz koji ćemo proći, znači imamo potreban protok od 425 motora na dan, srednji, maksimalno 450, imamo 10 radnika te koji rade u 2 smjene po danu. Pitanja koje se postavljaju, znači hoće li sama proizvodnja stati u dodijeljeni prostor, može li se postići potreban protok i što je povrat ulaganja na poboljšanje procesa. Na ovoj slici vidite ilustraciju zapravo ukratko linije za motor te na ovom videu vidite samu simulaciju. Znači
kako proizvodi teku kroz liniju. Također možete vidjeti troškove u sredini. Znači, simulacija prikazuje da automatizirana vožnja vozila opskrbljuju liniju sirovinama, materijalom, te se na početku linije može identificirati usko grlo. Također možemo vidjeti u 3D-u još jasni prikaz. I tu se identificira zapravo da je problem stanica gdje se priključuju vici. Trenutni dizajn ima operatera koji zasebno zakretuje svaki vitak, što oduzima puno vremena. Znači tu se pojavljuje usko grlo, te predlaganjem dodavanja digitalnog okretnog momenta u liniju, odnosno predlaže se dodavanje digitalnog okretnog momenta, te nova oprema smanjuje vrijeme ciklusa i mogućnost pogrešaka. Međutim, oprema košta 250.000 eura, a umjesto nagađanja zapravo možemo napraviti usporedbu scenarija s novom opremom i bez nje. I možemo vidjeti rezultate na idućem slajdu. Znači, rezultati su, povećava se protok motora, znači povećanje 12 motora po danu. Također, dobit po motoru se povećava za 984 eura po motoru. Znači, trošak predložene promjene je zapravo dodavanjem novog sustava je zapravo 245.000 eura, te tako dobivate zapravo povrat na ulaganje od 20 dana. Također, ovu simulaciju možete ponovno koristiti iznova kako bi se testirali različite scenarije, promjene procesa ili nove procese koji se temelje na ovom procesu. Također imamo još jedan primjer, znači primjer održivosti. Znači, održivost postaje važan dio donošenja poslovnih odluka. U ovom primjeru jedna firma koristi tehnologiju iz 1940-ih, te vrijeme pripreme traje puno vremena. Te sam sustav izbacuje velike količine CO2, ali sustavi su zapravo isplaćeni i kontrola ne vidi nikakvu korist u promjeni. A sama simulacija, odnosno daje jasnu sliku. Novi proces zapravo će uštedjeti novac u budućnosti, smanjiti troškove energije i sve to na manjem području. Kao što vidite na simulaciji, možemo prikazati rezultate. Znači, tu vidimo rezultate usporedbe. Znači, s novim tijekom rada povećava se protok za 1,3%, smanjuje se energija za 65%, te se smanjuje energija po dijelu za 73%. Te na kraju zapravo dolazi do uštede CO2, odnosno manjeg emitiranja. Znači, na temelju rezultata ove simulacije povrat ulaganja može se izračunati na oko 3 godine, te je ovo zapravo dobro podržan i dobro dokumentiran razlog za promjenu s kojom se i financijski, odnosno financijska struktura firme mora složiti. To bi bilo to od primjera. Znači, tu je gotova prezentacija, odnosno da još napomenem, ako vas zanimaju Pro model AutoCAD licence, slobodno nas kontaktirajte putem naše web stranice ili putem maila. Znači, da još jednom napomenem, da bi mogli instalirati Pro model AutoCAD, morate imati AutoCAD Architecture ili AutoCAD Manufacturing. Znači, bez tog softvera ne možete imati sam Pro model AutoCAD. Te još jedan da napomenem, znači, sam Autodesk AutoCAD Lite nije dovoljan. Ne znam, ima li pitanja, možemo raditi Q&A dio ako ima pitanja. Vidimo, za sad nema pitanja. Dobro, ništa. Znači, ako imate kakvih dodatnih pitanja, kontaktirajte mene direktno preko maila
na ilija.c.a.d.hr ili preko kontakt forme na web stranici. Također, evo da vas još jedanput da vas zapravo prvi put pozovem, za nekoliko tjedana planiramo držati kratak webinar u kojem ću ja live raditi model simulacije proizvodnje, pa vas ovim putem pozivam da mi se također pridružite. Evo, hvala na vašem vremenu, ugodan ostatak dana i lijep pozdrav.